Evo, drage gledateljice i gledatelji, stigao je još jedan Volvo. Lijemo je su isti FH Volvo Truck Hrvatska, truk, kamion 500 i Save. Jesu, evo. Evo, jednaki su ko braća bliznaci. A ova je od gospodina Milema, Milem Inženjering, a ovaj će doći na uređenje još malo poslije, pa ćete vidjeti čiji je i ovaj. Evo ga. Ko kaže da Lika nije dobra za živjeti, da se u Liku ne ulaže, a kamioni se kupuju, ko radi i ko hoće raditi, posla ima. Tako je tu nama, u našoj lijepoj Liki. Lijepi pozdrav.